Prije samo 3 mjeseca nova gradska uprava Belišća počela je postupak izmjena i dopuna prostornih i urbanističkih planova grada. Glavna svrha bila je olakšati poduzetnicima poslovanje u Belišću, pogotovo u poduzetničkoj zoni na prostoru bivšeg kombinata Belišće. Tvrtke će sada tamo moći lakše raspolagati svojim zemljištima te tako širiti proizvodnju. Usvojene su na sinoćnoj sjednici izmjene i dopune planova koje će omogućiti rješavanje jednog od dugogodišnjih problema Belišća, cestovnog križanja u središtu grada. Pokrenuta je procedura rekonstrukcije predmetne ceste na način da će na mjestu sadašnjeg semafora, koji objektivno ne radi već više od 20 godina, neće biti promet reguliran semaforski, nego na način na koji je to danas i puno modernije, prihvatljivije i sigurnije, a to je izgradnja kružnog toka. Kružni tok gradit će se ispred naselja Mitrovica, što će olakšati pristup poduzetničkoj zoni. Tema sjednice ponovno je bila i djelatnost proizvodnje pitke vode koju za Belišće obavlja privatna tvrtka Duropak, a što je odredbama zakona koji je stupio na snagu u srpnju zabranjeno. Gradsko komunalno poduzeće Kombel u postupku je preuzimanja djelatnosti, no kako je Burić upozorio, ovaj problem koji je zatekao po preuzimanju vlasti odavno je trebalo riješiti, a ne čekati posljednji rok koji istječe 31. prosinca. Krivica za cajtnot u kojem su se našli nije na sadašnjoj upravi, nego na bivšoj upravi. I to javnost treba znati. Ništa nije poduzeto da se napravi. Valpovo je završilo taj posao, okolna društva su završila taj posao, a mi u 10. mjesecu tek startup. To nije dopustivo, ali to neće biti alibi novoj upravi da taj posao ne završi u zakonskom roku. Ja sam uvjeren da će ga stići završiti. Jedno od pitanja vijećnika na aktualnom satu sjednice bilo je ono o nedavnom početku rušenja objekta takozvanog javnog WC-a u Belišću. Gradonačelnik je odgovorio kako je ovaj objekt već odavno ruglo samog središta grada, ali i kako je postao opasnost za građane, prije svega djecu. Posao rušenja objekta povjeren je tvrtci Kombela, vrijednost radova je 37 tisuća kuna. Unazad mjesec i nešto dana ovdje u gradsku upravu i meni osobno, a i s urednicima, su počeli stizati učestale pritužbe građana na to da otpadaju komadi bilo betona, bilo onih cigli koji su bile i čista bile, da ljudi zaista prolazeći tuda boje se za sigurnost sebe i svoje djece. Na jučerašnjoj sjednici prisegu u obavljanju vijećničke dužnosti položio je Tomislav Petrović iz HDSSB-a, koji je zamijenio vijećnicu Marinu Novoselnik, a koja je preuzela dužnost direktorice Kombela.